referenduma ide se u dva smjera, jedna je protest od birokracije, o čemu ste i vi do sada pričali i što ste zazivali. Što mislite o takvim inicijativama? Hoćete li možda i vi da potporu za potpise to? Ne dajem. Mogu javno poduprijeti. Potpise ne dajem. Hoćete li javno poduprijeti? Dakle, što? Nikove inicijative za referendum, dvije su inicijative u dva smjera, ili jedna je protiv stožerokracije, druga ide za tim da se sve odluke provuku stožera kroz Hrvatski sabor. A nije baš tako, nije baš tako, to su dvije jako različite stvari. Prvo je, dakle, i konsenzus. Referendumska inicijativa da se mijenja Ustav. I da se, dakle, ustavna referendumska inicijativa, za ono što sam iščitao, da se doda, dakle, u članak 17, ako se ne varam, koji je cijelo vrijeme bio problematiziran i bezobrazno ignoriran od strane vlade i Ustavnog suda i Šeparovića i te ekipe, da se tu, dakle, naglasi pandemija. Jer smo mi slušali bezobrazno od početka da ovo u stvari nije prirodna katastrofa. Na kraju je to i društvena katastrofa. Ali u početku je to bila prirodna katastrofa, ali s obzirom da se to nije htjelo priznat, onda nije bilo niti potrebe za aktiviranjem vrlo zahtjevnog članka 17 koji sabor stavlja u poziciju, neću reći kontrolora, ali najvišeg tijela koji dvotrećinskom većinom mora dati ovlast izvršne vlasti da prostite dio. Ovako oni to rade po svojoj volji. Dakle, taj dio razumijem, jer nažalost, dakle, Ustav se može mijenjati na referendumu kako god hoće i kako. Niko nije ovlašten provjeravati ustavnost inicijative za izmjenu Ustava. To je nešto što sam sa prilično ono dozom nelagode, dakle, kao autor tih odredbi u referendumu iz 2010. dođe. Nisam Thomas Jefferson, nisam podzemljeno već 250 godina, nego sam sudjelovao u tome i tada i Vladi Šeksu to dobro zna i Borisu Špremu, rekao, dečki, ovo je sad ono free range, open run, dakle, kroz ovo se provlači sve u buduće. Mi ovo radimo da bismo olakšili referendum ulasku u Europsku uniju. Međutim, nakon ovoga, referendum može sazvati po vrlo, vrlo labavim kriterijima svako ko skupi potpise. Dogodilo se to. Bez praga, nekad je bio strog prag. Dakle, 500 ljudi izađe na referendum, dobije 300.000 potpisa, na referendum izađe malo veća familija, većina, Ustav se promijeni. To smo vidjeli kod referenduma o braku koji nije bio dobar odaziv. Onda smo to pokušali ukinuti, dakle, ponovno pojasniti i skoro skupili dvotrećinsku većinu 2013. 2014. Nismo došli do kraja. I od tada je to ovdje. Zašto to govorim? Zato što neki druidi i šamani ustavnog prava, koji su kod džuboks, dakle, ubatiš u njih onda, i onda svira pjesma koju vlada želi čuti, propitkuju, dakle, oportunost ustavnog referenduma. Nemaš prstek sebi, niko od nas nema pravo to raditi. Dakle, to je naših ruku djela. Potpuno svjesni smo da smo 2010. godine u šestom mjesecu kad smo menjali Ustav, radi ulaska u Europsku uniju, radi olakšanja uvjeta za referendum, napravili nešto što je riskantno. I normalno, to su svi prepoznali i sad se ide za tim. Inicijativa, rekli ste, Mosta. Samo Mosta. Da se Ustav u tom smislu pojača. Ja smatram da je to u redu. Ali ovo drugo nisam siguran da je u redu. Jer oni imaju nekoliko zakonodavnih referendumskih inicijativa. E, to je opa. Dakle, tu profesori, predavači ustavnog prava koji se trebali bi se kužiti u komparativno pravo, a ne da meni i nama, kojima je to život i kruh i naš proizvod, tumače što piše u hrvatskom Ustavu. Ja znam bolje. I dok sam živ, uzimam si pravo da bezobrazno kažem da znam bolje, a da vi to radite po naučku. Ali ovo, dakle, naprosto zato da biste ušli u Ustavni sud, jer ste nekoliko puta, da sad ne imenujem, propali na izborima za Ustavni sud. Jer imate ljudi koji sa 40 godina života smatraju da je život nakon toga bestiljan i dosadan i da moraju postati sutkinje i sudci Ustavnog suda.